Ja sam Davor Ostohar, cijeli život putujem po svijetu, istražujem i tražim blago i sada vam želim objaviti da sam ga pronašao. Pronašao sam stroj za teleportaciju i donio sam ga u Hrvatsku da ga podijelim s vama. Možda me poznajete po mom projektu Ljubav oko svijeta ili po ekspediciji na Južni pol ili po projektu od National Geographica Hrvatska iz zraka. Tada sam među prvima u Hrvatskoj koristio dronove za fotografiju, a danas među prvima koristim stroj za teleportaciju. U svakom svom projektu putujem, istražujem, bilježim sve to, snimam i onda to uobličavam u priče koje pripovijedam na razne načine. Ali u svakoj priči uvijek se nastojim baviti nekom važnom temom. Što je to ljubav, kako ostvariti snove, zašto očuvati prirodu i kulturu, a u svom posljednjem projektu htio sam ispričati jednu veliku priču o nama, ljudima. Tko smo, kamo idemo. Od kad smo se na evolucijskom stablu odvojili od majmuna prije 2 milijuna godina, pa sve do nedavno bili smo lovci sakupljači. I za to vrijeme evoluirao je cijeli naš hardware i software, dakle naša fizionomija, hormoni, osjećaj, sve ono što jesmo danas je nastalo za vrijeme kad smo bili lovci sakupljači. Zato su znanstvenici počeli proučavati ona posljednja plemena lovaca sakupljača koja tako žive danas na svijetu, ne bi li imali pogled u naše prirodno izvorno stanje i naučili nešto o našoj ljudskoj prirodi, o tome ko smo i što smo mi. Razmišljao sam kako da ispričam tu priču, kako da podijelim s drugima to iskustvo koje sam ja imao s lovcima sakupljačima i onda kad sam pronašao stroj za teleportaciju, znao sam da je to to. Meni je ovo fakat genijalno, mislim, nikad nisam bila zapravo na VR-u, nikad nisam nosila te naočale i fakat mi onak, ja sam kao da sam tamo i baš mi onak, sviđa mi se da doslovno proživljavam sa njima njihov život i baš mi onako, ne znam, super mi je. Da, drugačije iskustvo nego inače, zanimljivije. A super je to što sam imala osjećaj da sam u toj priči, da sam sudionik cijele tog događaja. Super, odlično. Filmović. Cijelo to VR iskustvo se zapravo zove immersive experience, odnosno uranjajuće iskustvo, jer onaj koji to gleda stječe dojam da je prenesen na to mjesto na kojem je sadržaj snimljen. Jedna od novih tehnologija koju bi trebali zbilja primjenjivati, a nove tehnologije su kao tehnologije beskorisne ako nemaju kvalitetnog sadržaja za koje se mogu koristiti i primjenjivati. A ovo je definitivno primjer jednog kvalitetnog sadržaja na kojem se može puno toga naučiti. VR je zaista interaktivna stvar koja je široke primjene u obrazovanju, jer evo ovdje možemo uključiti geografiju, sociologiju, mi imamo sada građanski odgoj u kojem učimo vještine, ovdje bismo naučili iz prve ruke što su životne vještine. Neopisivo. U svijetu se VR sve više koristi u obrazovanju, a da Hrvatska ne bi zaostajala, kontaktirali smo sve škole i ponudili im da pogledaju naš film. Reakcija nas je oduševila. Skoro sve škole su nam javile da su željne inovativnih sadržaja i novih tehnologija, a već smo dogovorili preko 100 škola. Neke škole dolaze u Zagreb, kod nas, gdje smo izgradili prvo hrvatsko VR kino, a napravili smo jedno putujuće VR kino kojim mi dolazimo u škole širom Hrvatske. Javile su nam se i brojne škole, posebno iz slabije razvijenih dijelova Hrvatske, koje bi voljele da i njihovi učenici budu dio te priče, ali sami to financijski ne mogu ostvariti, nego im je potrebna podrška. Zato smo došli na ideju da uz vašu pomoć pokušamo skupiti što više sredstava, da što više škola i školaraca uključimo u taj projekt i upoznamo s tim novim moćnim alatom u obrazovanju. Cilj nam je skupiti sredstva za 50 škola i 5000 učenika, odnosno 30.000 eura. Vi možete sponzorirati 2 učenika, 5 učenika, 10 učenika, 50 učenika, cijelu školu, 2 škole, 5 škola, koliko god hoćete. A ako izaberete sponzorirati cijelu školu, možete odabrati koja će to škola biti. Možete recimo izabrati školu u koju ste vi nekoć išli. Davora sam podržao u projektu Lovci sakupljači od samog početka, a sad sam ga angažirao da drži predavanje u 5 škola u mom rodnom kraju. Ja sam iz Donjeg Miholjca i želim da djeca dobiju tu iskustvo i energiju koju Davor prenosi. A osim što ćete time napraviti dobru stvar za razvoj obrazovanja u Hrvatskoj, možete ostvariti i vrijedne nagrade, odnosno perkove. Pogledajte niže što vam sve nudimo u zahvalnost za vašu podršku.
Digitalna tehnologija u obrazovanju se može koristiti za mnoge glupe stvari. Međutim, ako je koristimo na ispravan način, ako pomoću nje omogućimo učenicima jedinstvena iskustva učenja, psihološko uranjanje u neke svjetove koje nikada ne bi mogli doživjeti, onda za ishod imamo bolje obrazovanje, imamo motiviranije učenike, zadovoljnije nastavnike i ono što zapravo digitalna tehnologija i jest. Obogaćenje učenja, poučavanja, obrazovanja, ali ako hoćete i života. Ovaj stroj je nešto najbliže teleportaciji što za sada poznajemo. No ko zna, možda će baš netko od učenika koje ćete vi sponzorirati jednog dana izumiti pravi stroj za teleportaciju.